Konvencija o pravima djeteta međunarodni ugovor Ujedinjenih naroda koji su utvrđena osnovna prava svakog djeteta na svijetu. Ove godine obilježavamo 30. godišnjicu prihvaćanja Konvencije o pravima djeteta, pa smo se odlučili da to proslavimo na pomalo drugačiji način. Mi smo se odlučili da jednom i za sva vremena shvatimo naša prava i da nam uđu u glavu. Zato je slogan naše kampanje Tvoja glava, tvoja prava, a evo kako i vi možete biti dio naše kampanje. Pod 1. Odaberite pravo koje smatrate veoma važnim. Pod 2. Zamolite nekoga da vam zalijepi ili napiše to pravo na vaše čelo. Pod 3. Snimite video u kojem ćete reći zašto smatrate da je to pravo bitno. Pod 4. Uploaduj video na Facebooku, Instagramu, Twitteru ili YouTubeu i podijeli s nama pod hashtagom Tvoja glava, tvoja prava. A evo kako to na kraju izgleda. Ja sam Denis Muharemović i izabrao sam pravo na grešku. Ja sam Dušan Jovanović, izabrao sam pravo na vjeroispovijest. Ja sam Nedma Halilović. Ja sam izabrala pravo na život. Ljudi kao i djeca čine greške i to je normalno. Greške čine čovjeka i iz grešaka se uči. Svi ljudi kao i djeca imaju pravo na vjeroispovijest. To je lična stvar koja mora da se poštuje. Tuđe poštuj svoje voli. Kad nemaš život nisi svoj. Svako gradi svoju budućnost i to niko ne može spriječiti.